Prijatelji, pozdravljam vas. Danas donosim jednu super tehniku za oporavak biljaka od bolesti, ali za cvjetanje i veliku berbu plodova, zato ostanite do kraja videa da naučite nešto novo. Ali prvo, lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi na kanalu, pretplatite se da ne propustite nijedan savjet koji vam donosimo. Pa prelazimo na video. Dakle, dragi baštovani, savjet i tehniku koju želim da vam danas prenesem tiče se vas koji želite da saznate kako da oporavite biljke koje se suše, stagniraju ili su oboljele, ali ne očajavajte, jer danas ćete naučiti mnoge savjete i organsko gnjojivo kako bi vaše povrće bilo zdravo i to na najbolji način koji postoji. Na organski način, zato obratite pažnju na svaki savjet i svaku tehniku koju vam donosim u ovom videu. Ako cvjetovi venu, listovi žute i opadaju, najvjerovatnije ćete izgubiti biljku ako je odmah ne prihranite. Dakle, ovo organsko gnjojivo ovdje bogato je azotom, fosforom, kalijumom, magnezijom, borom, ali ovo organsko đubrivo ima mnogo hranjivih sastojaka potrebnih za vaše biljke. Soda bikarbona u kombinaciji sa cimetom u prahu ima mnogo hranjivih sastojaka za cvjetanje, aktiviranje rasta, održavanje zdravog korijena svih vaših biljaka. A kako ćemo ga koristiti? Vrlo je jednostavno. Prvo će vam trebati 1 kašika sode bikarbone i 1 kašika cimeta. Cimet je bogat azotom, fosforom, kalijumom, magnezijumom, borom, a najbolje od svega uplašit će puževe i mrave koji ne podnose miris ovog začina. Dakle, nakon što ste sjedinili ova 2 sastojka, dodajte 1 litru tople vode. Svojstva koja želimo i koja su potrebna našim biljakama prijeći će sva u ovu vodu. Sada je sve koncentrisano u ovoj formi, ali nećemo koristiti ovako, već ćemo ovu otopinu razblažiti s 5 litara vode. Obavezno ovo prvo dobro ohladite. Ostavite u frižideru do 30 dana, a ovu mješavinu možete koristiti svakih 15 dana i na taj način vaše biljke bit će prelijepe sa zelenim listovima i zdravim korijenjem. Zaista pune hranjivih tvari, spremne za cvjetanje i rast, a imajući na umu da djeluje na sve biljke uključujući i kaktuse, ruže, paradajz, paprike, krastavce, lubenice, patliđane, jagode, dinje, zaista djeluje na sve biljke bez izuzetka. Dragi prijatelji, podijelite ovaj video sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na tome.